Kriza identiteta. Često se koristi taj izraz. Kriza srednjih godina. Možda ne znate, ali taj izraz kreirao je psiholog Erik Erikson. Se bavio nečim o čemu ću ja danas govoriti. A ono što je još ujedno zanimljivo, da je on dobio i Pulitzerovu nagradu i nagradu za najbolju knjigu. To je bila knjiga Gandhijeva tanga. Puno opasnije od krize srednjih godina je kriza svih godina. Temeljna razvojna faza, temeljno povjerenje ili temeljno nepovjerenje koje djece moraju savladati. Ljudi koji nemaju temeljno povjerenje, svijet vide kao opasno i zlo mjesto, a ljudi koji imaju, vide svijet kao dobro mjesto i ljude kao dobre. A ljudi koji kažu da svijet loš, ljudi loši, ja ih pitam, ok, zar su vaša djeca kad su se rodila zla? Znači u smislu, pa reći će nisu. Znači ipak čovjek je dobar. Znači treba biti objektivan oko tih stvari. Treba steći temeljno povjerenje prema životu, prema čovjeku i reprogramirati se, jer to je prva i najvažnija temeljna spoznaja da bi mi mogli biti sretni i normalni ljudi. Jeste li ikad rekli, joj, ovo je dobro za neku muziku, ili joj, koja dobra kuća, ili ne znam, dobar dan. Znači, možemo reći na neki način da je dobro svugdje oko nas, u raznim oblicima, manifestira se, koja dobra haljina, znači u odjeći, u obući, u kućama, u prirodi, u vremenu, u poslovima, u mobitelu, recimo ova tehnologija sad je dobra, ovo koji su to isprogramirali, to je dobro. Znači, dobro je svugdje. Znači, manifestira se u beskonačni oblika i možemo reći nema nekog mjesta gdje dobrog ima ili dobrog nema. To je jedna nekakva svijest da je dobro kao činjenica. Ono što se razlikuje, da mi kao nekako manifestirano dobro ljudi, možda najsavršenije u svemiru, reći biolozi, kozmički složeni, sam naš mozak kao najsloženija tehnologija, ipak nismo toliko savršeni da u svakom trenutku možemo jednako spoznavati to dobro. Recimo, neke stvari koje to mogu poremetiti je bol. Recimo, kad vas boli, vi ne primijetite kako su dobre više tenisice ili kako je dobra vaša ruka ili kako je dobro vaš auto, kuća ili bilo što, cvijet, više jednostavno to u tom trenutku ne vidimo. Ne možemo jednako spoznavati to dobro, ne možemo znati da smo neki način mi uronjeni u tom dobru koje je svugdje. I onda naravno da trebamo usaditi duboko u sebe tu spoznaju da je dobro svugdje, nema mjesta gdje ga ima ili da ga nema negdje, ili nekog vremena da ga ima ili da ga nema. Ono što se razlikuje je naša mogućnost da to u nekom trenutku vidimo, stoga ta temeljna spoznaja da je dobro svugdje, da je dobro jako, da je dobro lijepo, treba biti duboko urezana u našu srž, jer u trenucima kad smo recimo bolesni ili ljuti, mi jednostavno to tad nećemo vidjeti. Nećemo možda čak vjerovati. Ali ona najdublji dio nas treba uvijek u to vjerovati. Evo.